Ako volite jesti i raditi peciva od izdanog tijesta, a nemate previše volje raditi one klasične kiflice ili klipiće, gdje se svaki onaj mlinac tijesta mora rezati na 8 trokutića, pa puniti, pa rolati, pa bi bilo idealno još ono da su svi ti kiflići onako podjednake veličine, e pa na pravom ste mjestu, jer ćemo danas napraviti listate trokutići sa sirom koji se radi u stvari puno jednostavnije od ovih svojih prethodnika. U ovom ćemo receptu prvo zamijesiti jedno klasično dizano tijesto, zatim ćemo ga fino podijeliti, razvaljati, premazati sa jednim super jednostavnim namazom ili premazom, zarolati i napraviti jako fine trokutiće i u stvari savršeno mekana i mirisna peciva od dizanog tijesta. Bok svima, ja sam Sandra Gašporić i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati, na pravom ste mjestu. Pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste baš uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim novim Recipeci video receptima. Idemo mi zamijesiti naše dizano tijesto. Znači, svu predviđenu količinu brašna i sve ostale suhe sastojke, a koristim evo i suhi kvasac, nešto šećera, nešto soli. Svakako ću vam napisati popis svih sastojaka dolje u opisu videa. Znači, pomiješamo sve suho, izmiješamo sve suho da se to spoji i dodamo mokre sastojke. Suncokretovo ulje, manji jedan dio tople vode i mlijeko. I sada sve to prvo umjesimo, ja to radim kuhinskim strojem, možete to napraviti i mikserom sa spiralama, a možete ovo početi mjesiti rukom. Meni je uvijek lakše ovu početnu fazu odraditi sa strojem, a onda nastavljamo ovdje na radnoj površini. Kada smo tijesto izradili u kuhinskom stroju, treba ga nastaviti mjesiti na radnoj površini par minuta dok ne postane baš onako potpuno fino podatno pod prstima. Kada smo tijesto umjesili i kada je postalo baš ovako lijepo potpuno glatko, vrijeme je da ga ostavimo da malo odmori. Znači, to radimo dizano tijesto, potrebno mu je pa tako jedno pola sata najmanje, a možda bi bilo dobro i 40-45 minuta da ga ostavite negdje na toplom da se fino digne. Znači, jednu posudu koja ima poklopac, ako nema poklopac možete pokriti sa prozirnom folijom ili sa kuhinskim ubrusom i lijepo ostaviti na toplome da se udvostruči, a onda ćemo dalje. Sada kada nam se tijesto ovako lijepo uzdiglo, možemo nastaviti raditi. Podijelit ćemo tijesto prvo na dva dijela, jednostavno zato da nam ljepše peciva ispadu, da budu onako malo manje. Evo sad ćete uskoro vidjeti i zašto. Jedan dio stavimo na stranu, uzmemo malo brašna, treba pobrašniti radnu površinu kako se to sve skupa ne bi lijepilo. I sada tijesto razvaljamo. Tijesto je dobro razvaljati u što nekakvi pravilni pravokutnik, jednostavno zato što će se tako lakše zarolati. Znači, razvaljamo ga na nekakvu debljinu od 3 do 4 mm. Da, evo isto, malo ga ovako popravimo da bude što pravilnije. To je to, neka tijesto sada lagano odmiruje jer moramo napraviti premaz. Znači, za premaz nam trebaju dva žumanjka, lagano ih ovako samo izmutimo. Dodamo im maslac koji je prije toga prethodno treba malo ovako samo otopiti, ne potpuno, da bude skroz ovako mekan, da se lakše razradi. Znači, pomiješamo sa žumanjcima, sve se to može evo ili ovako vilicom ili nekakvom pjenjačom. I u ovom trenu dodamo bijeli kravlji sir. U nedostatku sira, klasičnog kravljeg sira, možete staviti i sirni namaz. Znači, sve opcije su dozvoljene i sada samo ovako sve skupa izmiješamo. Sada ovaj biti nadjev koji smo dobili podijelimo na dva dijela, zato što radimo na dva puta sa dva komada tijesta. Znači, i sa jednom polovicom ovog nadjeva premažimo ovo tijesto. Znači, stavimo ovako ovu kombinaciju sastojaka u hrpicama i sada samo uz pomoć žlice sve skupa ovako premažemo. Znači, za ovo možete napraviti u nekoliko različitih varijanti. Naprimjer, ovo je meni najjednostavniji način da ovako sve skupa pomiješam pa ovako premažem. Ako imate baš onaj klasični bijeli kravlji sir koji je onako dosta zrnati, onda ga ne morate primješavati ovome maslacu i žumanjcima, nego samo pomiješate maslace i žumanjke,
premažete i onda sir samo gore ovako posipate. Znači i to je isto ok, okus će isto tako biti isti. Osim maslaca, ovaj recept možete raditi i sa klasičnim margarinom, ali meni evo ukusnije mi je kada je maslac u pitanju. Uglavnom, premažemo sve. I sada je vrijeme za rolanje. Znači krenemo od ove strane koja nam je bliže nama. Malo savijemo. Ovako. I polako narolamo. Opa. Dosta je ovo sve skupo onako mekano, ipak je to ono dizano tijesto od kojeg bismo radili i klipiće, ali evo ne radimo klipiće ovaj put. To je to, malo s rukama slobodno ovako stisnuti kako bi se svi ovi slojevi spojili. Pripremite si odmah jedan veliki lim za pečenje, dobro ga je obložiti papirom za pečenje. I idemo napraviti naše lisnate trokutiće. Znači uz pomoć jednog ovakvog katera, a možete se koristiti i malim tanjurićem desertnim, izražemo ovako male trokutiće. To. Znači svakako ostavite ovu jednu gornju stranu trokutića da bude spojena. Jer ako prerežete, onda će se onako otvoriti tijekom pečenja, pa neće lijepo izgledati. Znači ovako. Negdje ćete za ovakav recept, ja sam ovo nazvala lisnati trokutići sa sirom, ali ljudi često vole ovaj recept nazivati kupus kiflama. Zašto kupus kiflama? Pa zato što se listaju kao slojevi kupusa onako u glavici nakon pečenja. Jer ipak smo ovo premazivali i sa maslacem i sa sirom, pa će to sve lijepo učiniti da nakon pečenja ovi trokutići doista budu onako fini i lisnati. Uglavnom, kada smo ih sve izrezali, lijepo ih odlažemo u ovaj lim koji smo pripremili, točno tako kako smo ih i izrezali, ali u malim razmacima. Znači sve ovo što smo napravili sa ovim trokutićima ponovimo sa ovim preostalim dijelom tijesta na potpuno isti način. Sad ste vidjeli otprilike koliko su ovo veliki trokutići. Imajte na umu, a i vidjet ćete kada se bude ispeklo, da će se ovim pečenjem još malo onako nabubiti. Ako vi želite kojim slučajem manje ove trokutiće napraviti, onda samo ovu količinu tijesta koju smo umjesili podijelite na tri dijela. Pa će vam onda ove roladice koje smo rezali biti još onako manje i tanje, pa će slijedom toga i trokutići biti manji. To je čisto evo na vama kakvu veličinu trokutića želite. Kada smo sve ove trokutiće izrezali, prije pečenja trebamo ih premazati sa jednim umućenim jajetom. Znači preko svakoga, ovako lijepo, sa svih strana. I posipamo ih sa sjemenkama. Ja volim koristiti kombinaciju sezama i lana ili čistog sezama. Znači puno su mi ukusnija peciva kada se ovako posipaju s nečim, pa onda fino ispeku. Naravno, vi možete ovo preskočiti ako ne volite sjemenke, a onda jednostavno ispecite bez njih. Ali isto tako možete koristiti, ne znam, i one bundevine sjemenke, možda malo sitnije nasjeckane ili suncokretove, ili možda kim ako volite. Evo, sve su to te nekakve opcije kojima posipavamo dizana tijesta oblikovana u najrazličitija peciva. Spremni smo za pečenje. Pečnica mora biti zagrijana na 180 stupnjeva i ovo ćemo sada peći nekakvih 20 do 25 minuta. Ako imate malo jaču pečnicu, onda svakako dođite pogledati već nakon 20 minuta, oni će biti gotovi, a vidjet ćete da su gotovi kada postanu predivno rumeni od gore. I evo ga, nakon pečenja trokutići trebaju izgledati upravo ovako. Fino zapečeno, hrskavo, mirisno, ma savršeno. Ljudi dragi, ovo su vam znači klipići u puno jednostavnijoj varijanti. Uopće nema veze ako je neki trokutić malo manji, ako je neki malo veći, apsolutno su jednako fini. Napravite svoje lisnate trokutići sa sirom što prije, pišite mi dolje u komentarima kako vam je ispalo i naravno budite uz recepciji neki sljedeći put. Bok svima, vidimo se!